Pa ja te zatvorim. Joj, ja nisam zatvorim. Neka, oprašena. Znate šta, došli su mi ovi iz pošte. Pošto mi sad telefon ne može ovaj Panasonic. Dobar dan, poštovani gledatelji, gledate vijesti Hrvatske televizije. Za razliku od desetaka proračuna iz nedavne povijesti, ovaj barem nije mrtav, već na dolasku kongres. U kojem dominiraju... Ko dominira? Dominiraju republikanci, voljeni baciti oko na prijedlog i upora porabiti ga za početni razgovor o proračunskim pitanjima. Ajde, oprostite. Bože, šta je ovo, je to neki vici? Neće lako proći ni prijedlog smanjenja vojnog proračuna. Čekajte, ste jedin isto što bi ja. Pa ja pitam, je li ovo vici ili šta? Stavke od 2 milijarde za američke Bosni. Kako bi je broj republikanskih zakonavnika bio izbaciti iz proračuna. Jo, samo. Gazda! Gazda! Ovo sam već čitao. Ovo prognoza čitao. Vremena za Hrvatsku. Kopneno područje. Ujutro mrazu. Ja. A u nizinskim područjima ponegdje je moguća magla. Isus! Da, da vidim. E, recite kako ste mi. Mene pitate. Da, da vas pitam. Sve okej. Okay. Gospođo, jel može ovaj, malo je deblji, ali ići. Ja.